Dobro večer. Ovo je Dnevnik. Između ostalog donosimo. Hercegovačko-neretvanska županija i dalje bez nove vlade. SDA kaže da joj treba još malo vremena. Olujno nevrijeme praćeno kišom i udarima vjetra do 90 km na sat pogodilo dijelove zemlje. Obilježena 29. obljetnica oslobađanja Kupresa. Nakon stupanja u generalni štrajk zdravstvenih djelatnika u Mostaru danas počeli pregovori između pregovaračkog tima vlade HNŽ-a i predstavnika sindikata. Cijepljenje protiv sezonske gripe u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj počet će za desetak dana, a ne narednog tjedna kako je prvotno bilo najavljeno. Nova vlada Hercegovačko-neretvanske županije još uvijek nije formirana. Budući koalicijski partneri navode kako su programska načela odavno dogovorena, međutim iz HDZ-a, BiH i SDP-a navode kako očekuju da posljednje prijepore razriješi treći partner, SDA. Iz ove stranke odgovaraju kako im je potrebno još malo vremena, te da će cijeli proces uskoro biti završen. Oko formiranja vlade HNŽ-a nema novih konkretnih informacija. Iz dvije od tri stranke koje bi trebale činiti buduću vladu, HDZ, BiH i SDP, navode kako su sada sve oči uprte u SDA. SDA je imao svojih unutarnjih poteškoća i problema. Vezan za ovaj koalicijski sporazum, očekujemo od njih da tu priču završe i da onda mi svi skupa, znači, formiramo napokon vladu Hercegovačko-neretvanske županije. Nema novih informacija, dakle imamo gotov program, sporazum s naše strane ispoštovano, sa strane HDZ-a ispoštovano, čekamo trećeg partnera da donese svoju odluku i da to prevedemo kraj. A iz ove stranke odgovaraju kako je za završetak cijelog procesa imenovanja nove vlade potrebno još samo malo vremena, te mole javno za strpljenje. Mi smo, znači, u pregovorima, u razgovorima došli do samog kraja. Naravno, tu je osjetila se potreba završetka, odnosno još dodatnog definisanja tih sporazuma, tog dogovora. Smatram da je tu u ovom nekom momentu došlo do kraja i da ćemo mi u budućih nekih 7 do 10 dana završiti i to. A na novinarsko pitanje zašto im je bilo potrebno veliko vremena, Alić odgovara kako je ova županija vrlo specifična, te da je uvelike uvjetuje formiranje vlasti na drugim razinama. Nije odgovorio hoće li SDA inzistirati na ulasku NES-a u vlast, što je nedavno stvorilo probleme s drugim partnerima. Mi smo težili tome da budemo u paketu sa možda srednjobosanskim kantonom, koji je onako lijepo i lagano prošao kroz ovaj sistem. Kad se završila federalna vlada, završili su i oni svoj posao i bili smo na neki način usmjereni u tom smislu. Možda samo mi SDA i možda je tu falio još jedan vid iskoraka. A ovaj dio dodatnih dogovora, zato što opterećuju mnogi procesi i ovaj proces ovdje, nažalost, tako da taj dio, znači, i federalne i državne vlade i ovi odnosi u drugim kantonima moraju se na neki način osjetiti ovdje. Kazao je kako su programska načela buduće vlade odavno dogovorena, te da će javnost biti o njima informirana kada se potpiše koalicijski sporazum. I taj dio je zaista jedan dio programskih unapređenja u svakom smislu u radu buduće vlade i buduće skupštine. U onom nekom smislu koji je do sada zadržavao skupštinu, bio je to ovaj dio neimenovanja vlade. Smatram da ćemo imenovanjem vlade doći do rješenja koja smo naveli u programu. Zaista su to jedan vid, mi ćemo prezentovati kada se potpišu sporazumi, prezentovat ćemo ta načela na osnovu kojih radimo, odnosno na osnovu koji će se i buduća vlada ponašati. Ali će istaknuo kako je za imenovanje vlade ostao još jedan mali koračić. Stoga ostaje nam za vidjeti hoće li se taj koračić uskoro i realizirati. A podsjećamo kako je kao kandidatkinju za buduću predsjednicu vlade Marija Bukač istaknuo HDZ BiH. Olujno nevrijeme praćeno kišom i udarima vjetra do 90 km na sat pogodilo je sinoć Unsko-sansku županiju. Jutros je pak nastradalo područje oko Banja Luke i Trebinja. Na sreću ljudskih žrtava nije bilo, ali jeste materijalne štete. Tokom noći nevrijeme na području Unsko-sanske županije, jak vjetar je, osim materijalne štete, izazvao i prekide u opskrbi električnom energijom.
Pune ruke posla imali su pripadnici vatrogasne jedinice koji su bili pozvani na nekoliko intervencija za uklanjanje palih stabala, a jak vjetar čupao je i krovove sa stambenih zgrada. Velika šteta pričinjena je i na objektu Foča u sklopu kantonalne bolnice dr. Irfan Ljubijankić u Bihaću, kao i na područnoj školi Kamenica u mjesnoj zajednici Izačić. Pa evo, kao što vidite, sinoć je grad Bihać zadesilo jako, dakle, nevrijeme i jak vjetar i mi smo praktično prve dojave već dobili jutros otprilike oko 4 sata. Znači, tad smo izišli na teren i izvršili dvije intervencije, znači u području mjesne zajednice Izačić i u ulici nositelja Hrvatskog trolista. Znači, dobili smo dojave da su pale stabla na saobraćajnice i naše ekipe su izišle i izvršile uklanjanje tih stabala. Da bi jutros nastavili, znači od 7 sati kako je dnevna smjena preuzela, započeli smo zaprimati dojave od naših građana da je došlo do rušenja stabla i kod kulturnog centra u samom središtu grada, kao i ovdje u Harmanima, kao što vidite u blizine ovog našeg gradskog greblja. Olujno nevrijeme praćeno jakim vjetrom pogodilo jutros Banja Luku, ali i druge lokalne zajednice, gdje je vjetar nanio štete stanovništvu. Snažan vjetar koji je tokom noći zahvatio Kotor Varoš s jedne kuće skinuo je krov kuće. Krovovi na kućama oštećeni su i u Bosanskom Grahovu. Nevremena nije ostao pošteđen ni jug zemlje. Naime, jaka kiša je pogodila Trebinje, čije su ulice bile poplavljene dok su neka sela u istočnoj Hercegovini ostala bez električne energije. Ministarstvo zdravstva Gaze, kojim upravlja Hamas, tvrdi da je dosta ubijenih i ozlijeđenih u napadu na konvoj vozila hitne pomoći koja su prevozila kritično ranjene do graničnog prijelaza Rafah s Egiptom, a kako bi se nastavili liječiti u inozemstvu. Glasnogovornik izraelske vojske rekao je da je opkoljavanje grada Gaze dovršeno, a situacija se pooštrava i na granici Izraela i Libanona, gdje je Hezbolah izveo 19 napada. Svi hrvatski državljani koji su htjeli napustiti pojas Gaze na sigurnom su u Kairu, ali je u toj palestinskoj enklavi možda poginuo jedan Hrvat, rekao je ministar vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske Gordan Grlić Radman. Izrael je sinoć intenzivirao zračne napade na Gazu. Žestoko bombardiranje počelo je nakon što se izraelska vojska probila do mora i presjekla pojas Gaze na pola, te u potpunosti stegnula obruč oko sjevernog dijela palestinske enklave, gdje se nalazi glavnina Hamasove podzemne infrastrukture. Izraelske obrambene snage tvrde da su u posljednjim akcijama ubile 130 Hamasovih boraca. Jutro su poginula još 4 izraelska vojnika, čime je broj poginulih Izraelaca od početka kopnene ofenzive narastao na 23. Sky News prenosi da je Hezbolah pokrenuo simultane napade na 19 položaja u Izraelu duž granice s Libanonom. Napad je izveden uoči prvog obraćanja javnosti čelnika Hezbolaha Hasana Nasrallaha, koji je, govoreći po prvi put otkako je izbio rat između Hamasa i Izraela, potvrdio da je Hamasov napad 7. listopada bio 100% palestinski. Hezbolah, moćna vojna militantna skupina koju podupire Iran, razmjenjuje vatru sa snagama Tel Aviva uzduž libanonsko-izraelske granice u sklopu najsmrtonosnije eskalacije sukoba otkako je ratovao protiv Izraela 2006. godine. Američki državni tajnik Antony Blinken sletio je danas u Tel Aviv kako bi potaknuo humanitarne stanke u ratu u Gazi. Sve veći broj žrtava među palestinskim civilima zajedno s akutnom nestašicom osnovnih zalika intenzivirali su pozive globalnih čelnika na stanku u borbama ili prekid vatre. Bijela kuća je u međuvremenu rekla da bi sve stanke u borbama trebale biti privremene i lokalizirane, te inzistira na tome da neće zaustaviti Izrael u obrani. Ponovo iz BiH. Nakon 2 godine srpske okupacije postrojbe Hrvatskog vijeća obrane u silovitom su udaru 3. studenog 1994. godine oslobodile Kupres. Time je okončana združena operacija HVO-a i armije BiH kodnog naziva Cincar. Operacija je dobila ime po planini i istoimenom polju koji dijeli Kupreško i Glamočko polje. 29. obljetnica oslobođenja Kupresa obilježena je prigodnim programom, a sve je pratila i naša ekipa.
29. obljetnica oslobođenja Kupresa obilježena je dvodnevnim programom. Jučer su položeni vijenci na spomen obilježjima na Suhom i Kupreškom polju, spomeniku u Vukovarcima i poginulim pripadnicima specijalne policije. Nakon toga je služena sveta misa kod masovne grobnice iz Drugog svjetskog rata Ogledala. Danas na sami dan obilježavanja svečanost je započela na središnjem spomen obilježju, gdje su položeni vijenci i upaljene svijeće za žrtve Drugog svjetskog i Domovinskog rata. Program se nastavio svetom misom u crkvi Svete obitelji u Kupresu, te molitvom kod križa ispred crkve za poginule u Drugom svjetskom ratu. Nakon mise upriličen je svečani pobjednički mimohod branitelja kroz grad, uz pratnju prvog benda Orkestra oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Branitelji iz Republike Hrvatske, iz svih prostora Bosne i Hercegovine, danas smo se okupili svi ovdje na jednom mjestu. Evo i ovaj put smo pokazali to naše hrvatsko zajedništvo koje krasi sve one koji su i 93. bili na Kupresu onda kada je trebalo, a evo danas u nekom drugačijem okruženju, ali evo, prisjećamo se i ponosa i slave, a istovremeno osjećamo tugu i žalost za svim našim poginulim braniteljima koji su dali život u tom periodu za evo našu Kupresku visoravan. Meni osobno ovo puno znači. Ja sam evo i ushićen i uzbunjen, ako vidite u mom razgovoru. Taj dan, posebno taj dan, meni je baš, ne mogu evo dalje, emocije su tu, ne mogu ni govoriti koliko mi je to baš onaj. Nakon potpisivanja Vašingtonskog sporazuma, Cincar je bila prva zajednička operacija donedavno sukobljenih strana, no ujedno je to bila i prva velika oslobodilačka operacija HVO-a. Nakon 3 godine okupacije oslobođen je prostor od 400 četvornih kilometara, vojska bosanskih Srba odbačena je dalje od planine Cincar, otvorena je cesta Bugojno-Livno te je oslobođen veći dio Kupreške visoravni, kao i sami Kupres i okolna sela. Te 92. kad je 157 momaka dalo svoje živote na Kupreškom polju u obrani ovih prostora, kad je harna vojska hrvatskog naroda izišla na bojište i pokazala spremnost na žrtvu i platila visoku cijenu, 150 momaka izginulo te 92. u travnju mjesecu. I ovo što kaže velečasni Slavko danas u propovjedi, ključna stvar koja se mogla dotaknuti te 91. je zajedništvo hrvatskog naroda, zajedništvo. Druga vrlina tog vremena je odlučnost naroda da se bori za svoju slobodu. Cincar je prva u nizu velikih operacija kojima je počelo oslobađanje prostora od srpske okupacije, a što će biti okrunjeno oslobodilačkim operacijama Oluja, Maestral i Južni potez. Nakon jučerašnjeg stupanja u generalni štrajk zdravstvenih djelatnika, u Mostaru su danas počeli pregovori između pregovaračkog tima vlade Hercegovačko-neretvanske županije i predstavnika sindikata zdravstvenih djelatnika. Danas je održan prvi sastanak između vlade i sindikata zdravstvenih djelatnika, na kojem konkretno ništa nije dogovoreno, štrajk se nastavlja, poručuju i sindikata. Realno ništa mi konkretno danas nismo ni dogovorili, ni suglasili, niti imamo ikakvu konkretnu ponudu vlade prema nama nakon, nažalost, 6 mjeseci i ono što moram da kažemo da će štrajk i dalje nastaviti sve onog trenutka dok se ne potpiše kolektivni ugovor. Ono što je vlada dobila, to smo dobili protokol o vođenju pregovaranja, međutim mi ističemo da su pregovori propali već prije par mjeseci, no međutim evo ovo suglasnost da ćemo već u ponedjeljak dostaviti vladi na njihov odgovor, njihov prijedlog i pokušati dogovoriti neku vrstu razgovora gdje ćemo približiti naše stavove da bi došli do rješenja, odnosno potpisivanja kolektivnog ugovora. Isto se nada i voditelj pregovaračkog tima ispred vlade HNŽ-a, te navodi kako bi se situacija mogla riješiti kroz narednih 20 dana. Ja sam njihov prijedlog kratko pogledao jer tek je imenovan ovaj pregovarački tim na kojem se ja na čelu i mislim da ima ovaj dobrog osnova i nema nikakva razloga da zdravstveni radnici budu zakinuti. Svi su dobili povećavanje plata, oni nisu zadnji, ali eto, sticaj nesretnih okolnosti je doveo do svega ovoga da mi kasnimo s ovim, treba smo ovo ranije završiti. I optimista sam, ja tvrdim da možemo u narednih 20 dana završiti razgovore ili pregovore, kako već zovete,
tako da možemo potpisati taj kolektivni ugovor na opće zadovoljstvo sviju. Iz vlade poručuju kako ova županija ima oko 10% ukupnog stanovništva u federaciji, a u našem zdravstvenom sustavu radi čak više od 20% zdravstvenih djelatnika zaposlenih u zdravstvu federacije. Konačno je vrijeme da se jasno i glasno progovori o fundamentalnim problemima koji se nagomilali u ovom resoru. Nama je bitno zaista da se ispoštuje ovaj rok od 20 dana. Zašto? Zato što su nam blizu, jako blizu usvajanje financijskih izvještaja i za tekuću godinu, dakle kad se radi o izmjenama i dopunama, ali isto tako i za narednu godinu kada se radi o usvajanju i budžeta kantona i ovaj financijskog plana zavoda. I jako bi dobro bilo da se to završi u tom kratkom periodu kako bi svi ovi dokumenti mogli u sebi sadržavati sve ove obaveze koje će sigurno biti potpisivanjem novog kolektivnog ugovora. U međuvremenu i ministar je dao ostavku, resorni ministar koji je trebao voditi pregovore, tako da smo došli u jednu situaciju i to je razlog i odgovor na ono pitanje zašto smo malo kasnili sa svim ovim. Podsjećamo, oko 4000 zdravstvenih djelatnika jučer je stuplo u generalni štrajk. Oni zahtijevaju 30% povećanje plaća i potpisivanje novog kolektivnog ugovora, dok pak iz vlade HNŽ-a navode kako je za ispunjenje tih zahtjeva potrebno osigurati dodatnih 50 milijuna maraka proračunskih sredstava, ali pozivaju sve ostale dionike zdravstvenog sustava, poslodavce u zdravstvu HNŽ-a da učine isto. Skupština Hercegovačko-neretvanske županije danas je održala nastavak 6. redovite sjednice započete još u travnju. Na sjednici se raspravljalo o jedinoj preostaloj točki dnevnog reda, a to je prijedlog odluke o davanju suglasnosti na izmjene i dopune financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja HNŽ-a za 2023. godinu, što je i usvojeno. Ta izmjena se odnosi na dodatnih 3 milijuna maraka u prihodovnoj i rashodovnoj strani, znači nekih 167 milijuna i 900, koliko iznosi sad rebalansirani financijski plan, a to se uglavnom, odnosno u potpunosti, odnosi na sredstva koja su planirana za primarnu zdravstvenu zaštitu. Vi znate da je zadnji put kad je bila ova sjednica bilo jako puno prijepora, znači puno pitanja na koje nismo mogli dati odgovore, i na neki način pomoći domovima zdravlja da lakše prevaziđu ovu situaciju. Međuvremenu, domovi zdravlja, odnosno ravnatelji, su se obratili, između ostalog, rukovodstvu skupštine jednim pismom gdje traže da na neki način sjednemo i saslušamo njihove probleme. Ti problemi su višeslojni, jako puno ih ima. Evo, gospodin Džafe Alić, ja smo se odlučili i to smo i danas i prenijeli da ćemo ih u ponedjeljak u 9:30 održati taj sastanak sa predstavnicima domova zdravlja, odnosno primarne zdravstvene zaštite. Nama je jasno da u cijeloj toj poziciji onaj jedini zahtjev koji imaju predstavnici domova zdravlja je da se u sljedećem rebalansu, znači još jednom rebalansu koji bi bio do kraja ove godine, nađe nekih 4 milijuna maraka više za primarnu zdravstvenu zaštitu. I to je njihov zahtjev. Iako je najavljeno kako će cijepljenje protiv sezonske gripe u županiji Zapadnohercegovačkoj započeti u sljedećem tjednu, za našu televiziju ravnateljica Zavoda za javno zdravstvo te županije Andreja Jurić potvrdila je kako će cijepljenje ipak krenuti tek za 10 dana. S obzirom na to da se gripa prenosi kapljičnim putem, mjere prevencije su bitne, a cijepljenje je jedina učinkovita mjera. Ono je izrazito bitno kod ljudi koji imaju teška kronična oboljenja, kod onkoloških pacijenata, kod pacijenata kod kojih je imunni sistem kompromitiran. Odnosno, pored svih njihovih kroničnih dijagnoza, infekcija virusom gripe bi za njih mogla da bude kobna. Zato se cijepe i preporuka je da se cijepe svi pacijenti stari od 65 godina koji imaju komorbiditete u vidu srčanih i dišnih kroničnih oboljenja primarno, zajedno sa onkološkim pacijentima. Benefiti kod cijepljenja, kao i kod većine drugih aplikacije drugih cjepiva, jeste da imate smanjenu mogućnost da uopće obolite od te bolesti, a ako se i oboli, oboli se u klinički i blažoj slici bolesti, što je kod ljudi koji su kronični pacijenti itekako može biti presudno za ishod bolesti, odnosno za bolju prognozu. Ove godine Županija Zapadnohercegovačka osigurala je oko 1800 doza koje će biti distribuirane domovima zdravlja na ovom području.
Svake godine radimo, znači, prema potrošnji cjepiva prethodne godine, radimo plan nabavke za iduću godinu, tako smo ove godine nešto malo manje od 2000 doza, toliko je zaplanirano, toliko će biti dostavljeno. Na to je aditivno i su doze za zdravstvene djelatnike koje su već ranije stigle, njih 250 otprilike doza, one su već tu i već su podijeljene prema domovima zdravlja. Ove za opću populaciju očekujemo, znači, ne u narednom, nego tjednu iza. Trebalo bi biti već ranije, međutim, zbog nekih pravnih proceduralnih stvari u nabavci, znači, tjedan kasnije dolaze. Obiteljski liječnici već znaju po pacijentu, to je već ranije dogovoreno, ljudi koji svake godine primaju tu vakcinu. Međutim, ako ima dodatni zainteresirani, javi se svom obiteljskom doktoru, s njim u skladu ovoga napravi se plan. Jurić ističe kako je cjepivo protiv gripe jedno od najsigurnijih. Najčešće nuspojave koje se javljaju nakon cijepljenja jesu lokalne reakcije na mjestu primjene, povišena tjelesna temperatura, glavobolja, umor i bol u mišićima. Sanja Vlaisavljević 6 je mjeseci na čelu Federalnog ministarstva kulture i sporta. Što je obilježilo njezin rad u prvih pola godine mandata, bila je tema današnje konferencije za medije. O urađenom u Federalnom ministarstvu kulture i sporta za prvi pola godine mandata u Sarajevu govorili su ministrica Sanja Vlaisavljević i pet pomoćnika tog ministarstva iz različitih oblasti. Istaknuto je otvaranje ministarstva prema javnosti, pa i preko inovirane i izmijenjene web stranice. Pokrenuta aktivnost na kreiranju strategije za mlade, transferi su učinjeni, kako je kazano, kvantitativno mjerljivim, a otvoren je i novi transfer za neovisni sektor umjetnika. Naravno, nisu ljudi uvijek zadovoljni sredstvima koji dobiju, ali nas je ove godine rukovodilo jedno pravilo, a to je dobra suradnja sa ostalim ministarstvima koje obuhvaćaju institucije kulture i pravljenje jedne uporedne analize o dodijeljenim sredstvima i iz drugih ministarstva, pa smo vidjeli da, dakle, a vrlo malo imamo prigodu o tome u javnosti slušati, da sredstva koja se dodjeljuju, posebice, dakle, ovim, kako se nazivaju, 7 institucija kulture, nisu baš tako mala i nisu zanemariva, no ono što nam nedostaje jeste transparentnost u prezentiranju kako rada, tako i utroška sredstava tih institucija. I ono što vam mogu poručiti s ovog mjesta jeste, ja neću odustati od toga da pokušamo naći rješenje, ne za neke, nego za sve, jer to je zapravo i jeste zadatak ovog resornog ministarstva, dakako u ingerencijama koje mi imamo, ali to nas ne sprječava da se povezujemo sa drugim koji imaju manje ili više ingerencije i da, dakle, onom čarobnom riječju, konsenzusom, postignemo dogovor kako bi svima bilo bolje. Kad je riječ o transferima za sport, podržane su različite aktivnosti, među kojima je 111 korisnika sufinanciranja izgradnje, rekonstrukcije i opremanje sportskih objekata. U kapitalnim transferima samo ću kratko reći da smo uspjeli riješiti pravdanje sredstava za olimpijski bazen u Mostaru. Uplatili smo već 1.600.000 maraka za prvu tranšu. 8 miliona, je li tako mislim, obezbijeđeno u ovogodišnjem budžetu. Ukoliko implementator i izvođač radova bude pratio dinamiku radova, mi ćemo ta sva sredstva uspjeti prebaciti u ovoj godini. Kazano je kako je ministarstvo provelo proceduru i prijedlog za predstavljanje Bosne i Hercegovine na Venecijanskom binalu suvremene umjetnosti uputilo prema Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Stjepan Skoko i njegov projekat Sveučilišna galerija Mostar jeste izabrano sukladno sporazumu između tri ministarstva, RS, Federacija i Ministarstvo civilnih poslova, po protokolu koji je jasno i nedvosmisleno utvrđen. Federalno ministarstvo kulture i športa je ove godine trebalo da bira predstavnika, izabralo predstavnika, dakle, putem eksternog povjerenstva. Naš prijedlog smo u službenoj formi dostavili Ministarstvu civilnih poslova i to je jedini legitimno izabrani predstavnik Bosne i Hercegovine za Venecijansko bijenale. Najavljeno je ponovno tiskanje znanstvenog časopisa Naše starine, koji se očekuje u prosincu. Danas je u gradskoj vijećnici upriličena svečanost povodom završetka projekta čišćenja Mostara od mina. Svečanosti su uz domaćina gradonačelnika Marija Kordića nazočili i ministrica civilnih poslova BiH Dubravka Bošnjak te veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država u BiH Michael Murphy.
Svečanom ceremonijom danas je obilježen završetak projekta čišćenja minski sumnjivog područja Hodbina, čime je ujedno i gradsko područje Mostara u potpunosti proglašeno očišćenim od mina. Da bi se sve to skupa desilo, neko je morao marljivo raditi sve ove prošle godine, a ovim putem jedno veliko i srdačno hvala ambasadoru i administraciji Sjedinjenih Američkih Država, jer od početka, odnosno nakon nesretnih 90-ih, su aktivno i financijski i bilo kakvom drugom potporom bili uključeni u razminiravanje Bosne i Hercegovine, a evo meni posebno važno, grada Mostara. Danas možemo znači zvanično reći da grad Mostar je grad bez mina. Projekt su u potpunosti financirale Sjedinjene Američke Države. Američki veleposlanik u Bosni i Hercegovini Michael Murphy naglasio je ulogu SAD-a kao najvećeg donatora u procesu deminiranja u našoj zemlji. Čestitamo svima na hrabrosti koju pokazuju ovdje, ali i diljem svijeta, a sve ovo ne bi bilo moguće bez pomoći i potpore domaćih vlasti, a prvenstveno mislim na Centar za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini. Osobito cijenim intenzivan i visoko rizičan rad koji psi i njihovi vodiči obavljaju kako bi zaštitili sve građane Bosne i Hercegovine. Ponosni smo što smo bili partneri Centra za obuku pasa za otkrivanje mina na mnogim projektima razminiranja širom BiH, uključujući i projekt Sarajevo bez mina, koji je završen 2021. godine. Nadamo se da ćemo sličan uspjeh postići i u Brčko distriktu do 2024. godine. Sretni smo jer ćemo imati priliku još jedan kutak Bosne i Hercegovine učiniti sigurnijim i slobodnim za gospodarski razvoj. Za vrijeme trajanja deminiranja na području Hodbine pronađeno je 39 minsko-eksplozivnih sredstava. Implementacija projekta Mostar bez mina potvrda je suradnje Ministarstva civilnih poslova i Centra za uklanjanje mina sa svim drugim institucijama koje su uključene u protuminski proces. Drago mi je što će danas urbano područje grada Mostara dobiti službenu potvrdu da je potpuno razminirano i sigurno za sve. Posjetitelje, građane, hodočasnike, rekreativce, planinare, turiste i avanturiste. Projektom Mostar bez mina stvoreni su preduvjeti za razvoj turizma i infrastrukturnih projekata koji će uveliko doprinijeti poboljšanju kvalitete života. Dozvolite mi da istaknem da se realizaciju ovakvih projekata ističe važnost nastavka humanitarnog razminiranja i primarne djelatnosti Centra za uklanjanje mina, a to je rješavanje prijetnje u vidu minsko-eksplozivnih sredstava za ostalih nesretnih prethodnim ratom. Na ceremoniji je uručen i certifikat o završenim aktivnostima, čime je gradsko područje grada Mostara i službeno postalo očišćeno od mina. Trinaesto kolo nogometne Premijer lige Bosne i Hercegovine donosi dva derbija. Sarajevo dočekuje Borac, dok u hercegovačkom okršaju na neutralnom terenu igraju Široki Brijeg i Posušje. Evo i najave kola. U borbi za ostanak u subotu od 13 sati Igman će ugostiti posljednju momčad lige Zvijezdu 09, dok će od 16 sati nakon odlaska trenera Bašića željezničar dočekati Slogu Doboj, koja je iznad njih na ljestvici. U nedjelju se igra hercegovački derbi Širokog i Posušja, koji se zbog radova na Pecar igra na Čitlučkim barama. Iako nemaju prednost domaćeg terena, u Širokom žele da dođu do sva tri boda. Naravno da želimo maksimalan broj bodova. Sigurno da bi nam bilo puno lakše i draže da igramo tu na našoj Pecari. Međutim, šta je tu, je igramo u Čitluku, to što je što ćemo opet pokušati iskoristiti kao naš domaći teren. Dobro ćemo se pripremiti, radimo na nekim manjkavostima što smo imali ova zadnja dva kola. Neki igrači će nam se i vratiti koji su bili ozlijeđeni. Utakmice su uvijek pune naboja, tako da ovu utakmicu čekamo spremni i vjerujemo u pobjedu. Iz Posušja su pozvali svoje navijače da ih dođu podržati na bare i da pokušaju zvratiti Širokom za poraz u prvom kolu. Ovaj susret igra se od 13 sati, a u isto vrijeme Zrinski na svom terenu dočekuje Tuzlu City. Derbi kola igra se na stadionu Koševo. Sarajevo će dočekati prvoplasiranu momčad lige ekipu Borca. Samo nešto više od dva tjedna nakon remija 1-1, ove dvije momčadi ponovno se sastaju.
Dvoboj Sarajeva i Borca igra se od 19:45. Glavni sudac utakmice je Irfan Peljto. Gledali ste Dnevnik. Ostanite uz program televizije Herceg Bosne. Doviđenja.